za Jugoslaviju. Vraćamo se domaćim aktuelnostima. Ručna izrada pojedinih predmeta od prirodnih materijala ima u nekim krajevima naše zemlje veoma dugu tradiciju. Ovdje su narodne nošnje stoljećima plijenile pažnju ljepotom, a tkanje odjevnih predmeta graničilo je ponekad s istinskom umjetničkim radom. Bilježimo pokušaj Ružice Drinovac iz Prozor Rame da narodnu nošnju približi mladima. Veliki broj žena u Rami ima stanove za tkanje i htjela bi ponovo izrađivati prirodne materijale i tako doprinijeti očuvanju tradicije, a i zaraditi, pošto je stopa nezaposlenosti žena u ovom kraju visoka. Ovo je sve pamuk i ima čak i konoplja koja je ovdje sijana i sađena. Eto, možete misliti koliko je to. I još ja imam čak novog otkanog od konoplje platari. Na vjerskim događajima u Rami posljednjih godina uvriježilo se pravilo da se iz starih škrinja izvuku i odjenu narodne nošnje. Ramske djevojke nisu bile zainteresirane za nošnju, no Ružicine modele rado nose. Razmišljala smo o tom da i mi sve ovako nešto ponosimo profesorce, da obučemo za neku prigodu, jer u nas ovdje ima vrlo često neki nastupi. Rama je za one koji se bave folklorom, kako kaže profesor književnosti dr. Rajko Glibo, folklorni Eldorado. Nada se kako će i ovaj poticaj Ružice Drinovac doprinijeti očuvanju tradicije. Šta više sa cijem njezina tradicija, njezin faktor, kultura i narodne nošnje u svijetu, to je manji interes kao da u centru, znači tu u srcu Rame, onaj, kao da slabi. Ovakav pristup tradicionalnim vrijednostima postaje sve popularniji u očuvanju folklorne baštine. Ružica Drinovac desetke svojih radova pokušat će izlagati u zemlji i inostranstvu. Ono što je Ružicu dodatno motivisalo je saznanje kako bi se izrada modernijih odjevnih predmeta s motivima starine mogla proširiti, a tako bi i žene ramskog kraja sačuvale tradiciju, ali se i zaposlile.